Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić. Počinje Dnevnik N1. Snažan potres u središnjoj Italiji magnitude 6,5 stupnjeva. U Norči, sravnjena sa zemljom 600 godina stara crkva, na sreću, prema dosadašnjim informacijama, nema ljudskih žrtava. Evo što je još obilježilo nedjelju 30. listopada. Europska unija i Kanada potpisale sveobuhvatni ekonomski i trgovinski sporazum koji će potpuno ukinuti carine u međusobnoj trgovini. Što taj sporazum znači za Hrvatsku? Ministar financija Zdravko Marić na N1 obećao da će struja pojeftiniti od nove godine. Iz HEP-a poručuju da to ne bi smjelo ići na uštrb njihove dobiti. Premijer Srbije Aleksandar Vučić pretpostavlja da oružje pronađeno kraj njegove obiteljske kuće nije bilo za planiranje atentata, ali čeka još uvijek rezultat policijske istrage. Sinoć smo prešli na zimsko računanje vremena. Kakve posljedice na ljude i gospodarstvo ima pomicanje kazaljki i je li to uopće više potrebno? Snažan potres jutros je pogodio središnji dio Italije. Bio je to treći snažniji potres koji je tu zemlju pogodio u posljednja 3 mjeseca i najjači od 1980. godine. Za sada nema smrtno stradalih, ozlijeđenih je više od 20, a materijalna šteta je ogromna. Sati i 40 minuta, italijanska televizijska ekipa nalazi se u Norči kako bi izvijestila o posljedicama blažeg zemljotresa zabilježenog 26. oktobra. Iznenada. Ovaj puta mnogo jači zemljotres, magnitude 6,6 stepeni po Richterovoj skali. Zemljotres je toliko snažan da se osjeti u cijeloj Italiji, ali i Sloveniji, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Norča, italijanski grad bogat kulturno-historijskim spomenicima starim više od 1000 godina, nalazi se u samom epicentru potresa. U centru grada katedrala, koja je nekada bila ponos arhitekture, gotovo je sravnjena sa zemljom. Oštećenja su najveća na objektima koji su projektovani bez zaštite od zemljotresa. Ulice su zatrpane ruševinama. Na ulicama su i uplašeni građani. Službe spašavanja rade ono što mogu, ali njihov broj je premal da bi se moglo izaći u susret svim unesrećenima. Snaga zemljotresa napravila je veliku štetu i u drugim italijanskim gradovima. U glavnom gradu Rimu, bazilike Svetog Petra i Svetog Lorenca zatvorene su zbog oštećenja. Ispred ostrožnosti podzemna željeznica je također nedostupna. U Vatikanu, na nedjeljnoj misi, Papa Franjo se pomolio za sve unesrećene i njihove porodice. Molim se za žrtve i porodice kojima je nanesena šteta, ali i za spasilačke službe koje učestvuju u akcijama, da im gospodar da snage i neka ih sveta Marija sačuva. Matteo Renzi, premijer Italije, zatražio je pomoć od Europske unije koja bi trebala djelovati pod kontrolom i koordinacijom italijanske civilne zaštite. Na današnjoj preskonferenciji preuzeo je ulogu lidera u procesu obnove. Noi ricostruiremo. Mi ćemo rekonstruisati sve, kuće, crkve i poslovne prostore, jer je to dio zemlje čiji identitet čini njena ljepota i gostoprimstvo. Nakon Amatričea u avgustu i nekoliko manjih potresa prije 4 dana, ovo je bio treći zemljotres u centralnoj Italiji u posljednja 3 mjeseca, a stručnjaci ne isključuju da bi u sljedećim satima ili danima moglo doći do novih. Haris Mrkonja, N1. O razmjerama štete javlja dopisnik Jutarnjeg lista iz Rima Inoslav Beškar. Štete su velike. Štete su zahvatile i nacionalnu i svjetsku kulturnu baštinu u Italiji. Možda su najgore vijesti u tom pogledu stigle iz Norče. Tamo je srušena bazilika Svetog Benedikta, to je, kao što znate, svetac koji je upravo iz toga grada. Srušena je katedrala tamo, Santa Maria Argentea, od koje je ostala samo prednja fasada. Srušene su antičke i srednjevjekovne zidine oko grada, rimski most, rimska vrata itd. U mjestima koja su bila pogođena prethodnim potresima u augustu i sada opet u oktobru, srušeno je... Nanesene su nove štete, recimo u Amatričeu je srušena i zadnja crkva koja je postala u centru grada, Sveti Augustin. Prema tome, s te strane, kad govorimo o materijalnim i kulturalnim štetama, ovaj potres je bio katastrofalan, ostalom njegova snaga je bila, kako se magnituda mjeri po logaritamskoj ljestvici, 15 puta jača od
onoga potresa sa 6.0, sa magnitudom 6.0 u augustu. Problem je, da, međutim, na svu sreću, koliko do sad znamo, nema ljudskih žrtava kao što ih nije bilo ni u posljednjem potresu prije nekoliko dana, naprosto zato što su se ljudi zapravo raselili poslije augustovskih udara. Prema tome i zato što su, što je ovdje riječ o zoni koja je bila seizmološki utvrđena, zgrade su bile popravljene, učvršćene već nakon katastrofalnog potresa 1997. godine kada je u Asiziju stradala ona prekrasna bazilika. Međutim, to se ne može napraviti sa svim spomenicima kulture, sa crkvama, sa zidinama i zato su one stradale. Europska unija i Kanada potpisale su u Briselu nekoliko dana kasnije od prvotnog plana sveobuhvatni ekonomski trgovinski sporazum poznatiji kao CETA. Time su otvorili put ukidanju carina na gotovo sve proizvode u međusobnoj trgovini. Do punog stupanja na snagu sporazum se mora ratificirati u parlamentima svih članica Unije, a tu bi moglo biti problema. Svečano potpisivanje trgovinskog sporazuma između Europske unije i Kanade. Now please stand for the photo. Na zajedničkoj fotografiji nasmišljeni poziraju najviši dužnosnici Unije i kanadski premijer Justin Trudeau. Kanađani i Europljani dijele razumijevanje za realni i smisleni ekonomski rast, da moramo stvoriti nova dobra i radna mjesta za naše građane. Progresivni trgovinski sporazum poput ovog kojeg smo potpisali to upravo čini. Ovo je novo poglavlje u odnosima između Kanade i Europske unije koje će stvoriti nove mogućnosti za više od pola milijarde ljudi s obje strane Atlantika. No nije sve bilo idilično. Prije svega nekoliko dana činilo se da od sporazuma neće biti ništa. Potpisivanje se odgodilo jer Belgija nije mogla dati pristanak zbog protivljenja regije Valonije. Već su nam dali tri ultimatuma i nećemo pristati na četvrti. Ako nam bilo tko uputi bilo kakav dodatni ultimatum, zaustavit ćemo pregovore. Valonija je tražila dodatna jamstva za zaštitu svojih poljoprivrednih proizvoda i zaštitu od mogućih investicijskih sporova između država članica EU i multinacionalnih kompanija. Nakon intenzivnih pregovora, ipak je postignut unutar belgijski sporazum, što je otvorilo put potpisivanju sporazuma na razini Unije. Protivnika CETA nije bilo samo u Valoniji, već i posvuda u Europskoj uniji. Prosvjeda je primjerice bilo pred zgradom Europske komisije u Briselu, Luksemburgu i u Parizu. Jer oni u tom sporazumu vide odskočnu dasku za puno veći sporazum, poznati kao TTIP sa SAD-om, oko kojeg traju još veće polemike. Ako prihvatimo CETA kao sporazum koji ne štiti prava građana i potrošača, već omogućava stranim investitorima osporavanje javnih odluka, gubimo u demokraciji i otvaramo put sličnim sporazumima. Postoji strah da bi CETA omogućila velikim multinacionalnim kompanijama da tuže države članice pred međunarodnim arbitražnim sudovima kada vlada donese odluke u korist interesa javnosti, a na štetu tih kompanija. Da bi sporazum u potpunosti stupio na snagu, potrebna je ratifikacija u svim zemljama članicama EU, što će, sudeći po valomskom slučaju, biti daleko teže i trajaće nekoliko godina. Mirna Brekalo, N1. Među potpisnicima trgovinskog sporazuma s Kanadom je i najmlađa članica Unije, Hrvatska. Zeleno svjetlo CETA dala je vlada Tihomira Oreškovića i to na svojoj posljednjoj sjednici, iako prethodno nije provedena nikakva javna rasprava ili studija učinka. Ugovor podupire i njegov nasljednik, premijer Plenković. Kakav će utjecaj na hrvatsko gospodarstvo imati CETA, istražila je Katarina Brečić. Lijekovi, električni pogonski strojevi i aluminij. Proizvodi su koje Hrvatska najviše izvozi u Kanadu. Ipak potpisivanje CETA više je u interesu velikim članicama Europske unije nego Hrvatskoj, kaže ekonomski strateg Hrvatske gospodarske komore. Pa za Hrvatsku to ne znači baš previše u ovom trenutku, jer robna razmjena Hrvatske i Kanade u stvari relativno malena. Za usporedbu, važnost Kanade u robnoj razmjeni s Hrvatskom je otprilike na razini Cipra, jer ostvaruje se slična robna razmjena. Hrvatska ima veći robni izvoz primjerice u Izrael ili u Japan nego što ima izvoz prema Kanadi. Konkretno, izvoz Hrvatske u Kanadu prvih 7 mjeseci ove godine iznosio oko 140 milijuna kuna,
a uvoz u Hrvatsku oko 50 milijuna. Gledajući ukupno hrvatsku robnu razmjenu, to znači da se na Kanadu odnosi svega 0,06% hrvatskog uvoza, a izvoz iznosi 0,27%. I u zelenoj akciji svjesni su da je robna razmjena dviju zemalja malena, ali upozoravaju da će trgovinski sporazum utjecati na hrvatsko gospodarstvo. U smislu da će CETA svakako dovesti do promjene u trgovinskim tokovima unutar same Europske unije, pri čemu su naravno Hrvatskoj različite članice Europske unije značajno bitniji trgovinski partneri od Kanade, a i s druge strane postoje neke posebno osjetljive skupine među koje svakako spadaju i hrvatski poljoprivrednici koji se već i sada teško nose sa konkurencijom iz zapadnih razvijenih europskih zemalja, a sada će dakle biti izloženi još dodatnoj konkurenciji kanadske visoko industrializirane poljoprivrede. U zelenoj akciji poručuju da se na 1600 stranica CETA nigdje ne spominje zaštita okoliša, sigurnost hrane, regulacija pesticida i slično. Najveći je problem upozoravaju što će multinacionalne kompanije moći tužiti države i tražiti ogromne odštete. Koje su zapravo usporedive sa nekakvim godišnjim izdvajanjima manjih država za recimo školstvo ili zdravstvo, odnosno potencijalno predstavljaju ozbiljan udar na javna sredstva i zapravo već sama prijetnja takvom tužbom se može iskoristiti kao vrlo učinkovito oružje da se vladu jedne takve države odvrati da uopće padne na pamet doneti nekakvo zakonodavstvo koje bi išlo na štetu biznisa. Zbog svega toga su prosvjedovali 12. listopada uoči posljednje sjednice vlade Tihomira Oreškovića, na kojoj je kanadski povratnik Orešković dao zeleno svjetlo trgovinskom sporazumu, iako prethodno nije bilo javne rasprave niti provedena studija učinka, barem da javno za nju zna. Imali potvrdu za raspravu? Ako nemamo, onda glasamo. Ko je za? Odluka je donesena. Njegov nasljednik Andrej Plenković nastavlja istu politiku i kaže CETA će donijeti opipljive koristi odmah po stupanju na snagu. Tim će se europskim pa i hrvatskim poduzećima, osobito onim manjima, omogućiti bolje tržišne prilike, dok bi europski izvoznici mogli uštedjeti stotine milijuna eura godišnje. Preostaje još jedan korak, CETA će morati ratificirati hrvatski parlament. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Ministar financija Zdravko Marić u točki na tjedan Nataše Božić pojašnjavao je poreznu reformu. Obećao je da će računi za struju biti jeftiniji od nove godine, bez obzira na naknadu za obnovljive izvore energije. Jeste li kao mlađi čitali Alan Ford? O, jesam. Onda znate za, onda znate za heroja, super heroja, super hika. Mnogi vas ovih dana uspoređuju sa super hikom. Kažu, otimate siromašnjima da biste dali bogatima. Kako to komentirate? Pa to je teško komentirati, odnosno, naravno, uvijek možemo očekivati da će biti takve neke i pošalice, malo i pogrdnih riječi, nije na odmet. Malo me iznenadi kad neki ozbiljni ljudi ovoga se sa time bave. Znam dobro ko je super hik, znam dobro Alan Ford i sjećam se jako puno dobrih pošalica. Vi niste pošalica. Super hik? Ne, nisam super hik. Zašto ne rastu plaće koje su prosječne ili ispod prosječne? Jer takve plaće prima gotovo 60% hrvatskih građana koji rade, a rastu one koje su visoke. Dakle, vrlo jednostavno, kao što ste i sami najavili, dakle, danas u sustavu poreza na dohodak u Hrvatskoj imamo 2 milijuna 750 tisuća obveznika, uključujući i umirovljenike. 915 tisuća već danas, bez ovih izmjena, uopće ne plaća porez na dohodak. Dakle, nemoguće je napraviti bilo kakve izmjene u sustavu poreza na dohodak kad ti ljudi već i danas ne plaćaju porez na dohodak. Dakle, svi ostali će osjetiti poboljšanje svojih plaća. Upravo ono što je kontroverzno, dakle, izmjenama PDV-a u drugom koraku porezne reforme ukida se najniža stopa na namirnice poput kruha i mlijeka. Koje su koliko u potrošnji? Koliko su u potrošnji kruh i mlijeko? Manje od 4% ukupne potrošnje. Koliko je struja? Koliko je ukupna hrana? Ili iduće godine također idemo sa snižavanjem opće stope. Dakle, sa 1.1.2018. Naravno da smo sad se fokusirali na kruh i mlijeko. I ja to razumijem, ali reći ću vam ovako. Zato što dakle, ga jednostavno svako mora kupiti. Idemo ovako, idemo krenuti od 1.1.2017. Dakle, opća stopa ostaje ista. Međutim, jedna velika stvar za naše građane. To je bila između ostalog jedna od naših osnovnih intencija kada kažem umanjivanje regresivnog efekta PDV-a. I kako će i kako bi trebali i oni sa najnižim dohocima osjetiti zapravo povećanje svojih raspoloživih vam je između ostalog smanjivanje stope PDV-a na električnu energiju, na isporuku električne energije. Zato što je ona u svim našim proračunima, kućnim, značajna stavka. Sa 1.1.2018. naravno fokus se sada stavlja na kruh i mlijeko. Ponavljam. Čekajte, kad ste spomenuli struju, dakle, PDV se snižava na isporuku električne energije, tako je. Ali račun
koji će dobiti građani 1.1.2017. neće biti manji iz razloga što postoji ogroman rast naknade za obnovljive izvore energije koje prijeti povećanjem računa do čak 20%. E, to ću vam vrlo jasno i jednostavno odgovoriti. Dobro da ste me to pitali, jer to hrvatski građani moraju znati. Dakle, tu naknadu je potpisao netko drugi i to je vrlo vješto sakrio od svih nas, uključujući i mene kao ministra financija. I u našoj vladi, bez obzira što je to potpisano za vrijeme prethodne vlade, dakle, nismo o tome puno razgovarali. Ja sam bivšem ministru gospodarstva vrlo jasno rekao, dakle, da je to zapravo jedan veliki, evidentno veliki potencijalni udar i da ove korekcije u sustavu poreza na dodanu vrijednost koje smo predvidjeli neće biti kompenzirajuća mjera. Dakle, na nama, sada kao novoj vladi koja se nažalost evo, moramo baviti, ali ne nažalost, to je evo naša odgovornost u konačnici, mi se moramo pozabaviti s tom naknadom i pronaći načine i radimo na tome. Ministar Dobrović, u čijem je resoru sada energetika, zajedno sa ostatkom ministara, potpredsjednicima, naravno i predsjednikom vlade, pronaći ćemo način, imamo nekakve naznake modela gdje ćemo tu naknadu neutralizirati kako bi onda ovo o čemu ja govorim u poreznom segmentu, snižavanje stope PDV-a sa 25 na 13, se osjetilo na računima u smislu toga da će pasti ukupni račun. Odnosno, dakle, vi sad meni kažete da će prvog ja vam govorim kao ministar financija, nikad neću pristati, račun. To sam rekao i bivšem ministru gospodarstva i rekao sam i svima i govorim javno, vrlo otvoreno. Dakle, intencija naša, stručne radne skupine, uključujući i mene osobno i cijelog mog tima u Ministarstvu financija, sa snižavanjem stope PDV-a na struje bila da se račun ukupni za struju hrvatskim građanima smanji. Hoće li se to zbog dogoditi? Te naknade, ja kažem da hoće, zato što će to jedan od preduvjeta da bi u konačnici cijela porezna reforma imala onu svoju punovitost, odnosno cjelovitost. Zašto bi cijena kruha morala porasti? Ajmo se otvoriti to pitanje. Zašto bi cijena kruha morala porasti? Će porast bi duplo veći. Čekajte malo, vrlo jednostavno. Pada porez na dobit, pada porez na dohodak, snižavaju se i cijene inputa. Nemojmo zaboraviti poljoprivrednu proizvodnju. Ovo je prva porezna reforma. Ja sam čuo neke izjave između ostalog iz političkog spektra koji zagovaraju poljoprivredu pa su protiv porezne reforme. Ovo je prvi puta u našoj povijesti da se poljoprivrednim proizvođačima izlazi u susret. Na koji način? Stimulira se kroz bolju, ajmo reći tako, ovoga stopu PDV-a na inpute u poljoprivrednoj proizvodnji. Dakle, bez glasova Mosta ta vaša reforma neće moći ići dalje. Ja sam siguran da će razum prevladati. Trpi li vaša reforma ovakva cjelovita kakvu ju predstavljate neke značajnije izmjene i što ćete ako ih Most bude tražio? Značajnije ne, to moram odmah reći. A predsjednik uprave HEP-a Perica Jukić u intervjuu TNT-u objašnjava pak kako ne bi bilo dobro da se račun za struju snižava na račun dobiti HEP-a. Hoće li računi za struju biti skuplji od nove godine zbog rasta naknade za obnovljive izvore energije? Pa što se tiče Hrvatske elektroprivrede, ona će i dalje svoju cijenu bazirati na tržišnim načelima. O tome što će se dogoditi sa onom odlukom za povećanje naknade za obnovljive, to je na Vladi Republike Hrvatske. Ali bez obzira na to, cijena električne energije u Hrvatskoj je danas najniža, jedna od najnižih kad se uspoređuje sa ostalim energetskim kompanijama u drugim državama koje opskrbljuju električnu energiju. Znači li računa onda dižu naknade države? Jer znamo da računi baš i nisu najmanji. Gledajte, HEP će uvijek raditi na tržišnim načelima i tu neće doći do nekakvih značajnih promjena. Spominju se dakle neke kompenzacijske mjere. Možete li zamisliti odluku vlade gdje bi dijelom svoje dobiti HEP morao spašavati pod navodnicima tu visinu računa? Pa, takve jedne teze su se proturale kroz javnost i tako dalje. Mi smo odmah na vrijeme reagirali u Hrvatskoj prirodi, ja sa svojim stručnim sektorima, sa upravom HEP-a smo obrazložili takav jedan stav da se jednostavno da je nemoguće da se to dogodi i da jednostavno Hrvatska elektroprivreda danas se isključivo radi na tržišnim načelima i to smo poslali na resorna ministarstva i na određene institucije u državi da upoznamo da je Hrvatska elektroprivreda ne može prihvatiti takve odluke. Sutra istječe rok za predaju potpisa potpore svih kandidata za predsjednika SDP-a. Od 9 njih za sada je samo 3 zadovoljilo tu formu. Osim Davora Bernardića koji je danas predao potpise, ranije su to učinili Domagoj Hajduković i Gordana Sobol. Da bi im kandidature bile pravovaljane do isteka roka, moraju SDP-ovoj središnjoj izbornoj komisiji predati najmanje 1000 potpisa potpore. Bernardić je prikupio više od 10.000 potpisa.
Nama je zadatak osigurati pravu promjenu na čelu SDP-a, jer jedino je jak SDP garancija jake Hrvatske. U tekstilnoj industriji, drvnoj industriji i u kreativnoj industriji, za sve one potplaćene i obespravljene. Jak SDP je jedina garancija jake Hrvatske i za to ćemo se boriti, za društvo, za pravedno društvo i smanjivanje društvenih nejednakosti. Čak 4 ministra nove vlade Andreja Plenkovića u potencijalnom su sukobu interesa. Predsjednica Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa Dalija Orešković za N1 je otkrila kako se za vrijeme njezinog mandata pokrenulo oko 390 postupaka, od čega je 360 okončano. Približno smo izrekli oko 1.400.000 kuna sankcija, a od toga je ovog trena naplaćeno nešto oko 980.000. Pri tome moram naglasiti da jedan dio nenaplaćenih sankcija proizlazi iz manjkavosti odredbi Zakona o sprječavanju sukoba interesa, a jedan dio je još u fazi provedbe. Ostanite s nama do kraja dnevnika. Danas je nama važna obljetnica. Drugi rođendan N1 televizije na današnji dan prije 2 godine počeli smo emitirati program. U Srbiji je od jučer glavna vijest sanduk pun oružja koji je pronađen u šumi pokraj obiteljske kuće premijera Aleksandra Vučića. Dok mediji nagađaju da je možda riječ o pokušaju atentata, on je danas održao konferenciju za novinare. Idem uživo u Beograd, je naša reporterka Jelena Petrović. Jelena, kako premijer Vučić komentira pronađeno oružje i znaju li se detalji policijske istrage? Dakle, na konferenciji za štampu koji je prisustvovao i sam premijer, puno se govorilo o tome kako je pronađeno oružje, zašto bi ono moglo biti tu. Mediji ovo zaista tumače kao nekakvu pretnju po bezbednost premijera, ne samo mediji, već i mnogi ministri u vladi Srbije. Sam premijer više puta je rekao da veruje da je to oružje u blizini njegove porodične kuće u Jajincima tu se prosto našlo slučajno, sam je vrlo eksplicitno rekao da nema ni jedan dokaz da je reč o pokušaju ubistva. On je također napomenuo da su još sinoć uzeti otisci prstiju i da se radi DNK analiza, od kojih ima očekivanja da zaista pokažu da li je bilo nekakvih skrivenih namera ili je oružje pronađeno u šumi puka slučajnost. Pa da čujemo šta je on danas rekao. Sinoć su uzeti svi otisci, sve što je potrebno. Ja sam siguran da će se naći takozvani parcijalni DNK i da ćemo onda ustanoviti, možda je tu neko slučajno nešto ostavio, možda je tu ne znam šta se dogodilo. Verujem da ćemo to tako da ustanovimo. A ako ne pronađemo ni parcijalni DNK, onda ćemo svi znati o čemu se radi. Tako da sve ćemo da znamo, ja mislim, večeras nego više. Tako da tad će svima da bude jasno. Sada je skoro 18.30, a zaista nema nikakvih potvrda o DNK analizi koju je sam premijer najavio. Na pitanje da li su možda zakazale bezbednosne službe u Srbiji, on je rekao da u njihov rad ima puno poverenja. Ovdje se sinoć govorilo i o pojedinim incidentima koje su za ministra unutrašnjih poslova Nebojšu Stefanovića možda negdje i povezani i predstavljaju pretnju za premijera. On je sve to negirao i zaista više puta rekao da je gotovo siguran da je u pitanju puka slučajnost. On je također napomenuo da je i naslutio gdje bi to oružje moglo da bude pronađeno kada je juče u toku popodneva dobio SMS poruku od ministra Stefanovića. Sada je sve na nadležnim službama, dakle brojne reakcije u Srbiji, mnogi su zabrinuti, ali se čini da su svi mnogo zabrinuti od samog premijera. Studio. Bila je ovo naša reporterka Jelena Petrović, uživo iz Beograda. Prije 2 godine, 30. listopada 2014. u 14 sati počeo emitirati program N1 iz 3 regionalna centra u Zagrebu, Sarajevu i Beogradu. A u povodu drugog rođendana naše televizije, večeras u 20.55 poklanjava vam jednu ekskluzivnu premijeru, dokumentarni film Prije poplave. Riječ je o svjetskoj premijeri filma koji će u isto vrijeme biti emitiran i na kanalu National Geographic u 171. zemlji svijeta. Prije poplave je dugometražni dokumentarni film o klimatskim promjenama u produkciji dobitnika Oscara Fishera Stevensa i Oscarom nagrađenog glumca, aktivista za zaštitu okoliša i ambasadora mira Ujedinjenih naroda Leonarda DiCapria. Film predstavlja informativni i angažirani prikaz toga kako društvo može spriječiti nestanak ugroženih vrsta,
ekosustava i urođeničkih zajednica širom svijeta. Na programu je večeras u 20:55. A kakvo će vrijeme biti sutra te na blagdan svih sveti, pogledajmo u prognozi Teje Blažević. Dragi gledatelji, dobro vam večer. Iako kopno povremeno uznemiravaju oblaci i magla, postojeće vremenske prilike mogli bismo karakterizirati kao uglavnom povoljne. Stanovnici obalnog dijela zemlje, vjerujem, više nego uživaju u posljednjim danima listopada. Na moru će i noćas biti uglavnom vedro, kao što vidimo, dok će u unutrašnjosti biti malo do umjereno oblačno, vrlo vjerojatno i maglovito. Pojava magle izgledna je ujutro na kopnu, gdje će i u ostatku dana zbog povremene naoblake biti dijelom sunčano. Na moru će od ranih jutarnjih sati biti gotovo vedro. Iako će se Jadran sutra kupati u suncu, vjetar će narušavati dojam idile. Bura će jako, vidimo, puhati na dijelovima obale. Na kopnu će vjetar zato biti jedva primjetan. Upravo će mirne okolnosti unutrašnjosti rezultirati niskim temperaturama, uglavnom od 1 do 4. Na moru će broj stupnjeva biti većinom od 9 do 14, iako bi se zbog bure mogao doimati nešto nižim. U burnim uvjetima i sutra će se na moru činiti malo svježije, no što uistinu jest. Maksimalne temperature doduše trebale bi biti pretežno u rasponu od 17 do 21 duž obale, dakle u unutrašnjosti vidimo uglavnom od 10 do 14. Toplinom će većinom podbaciti i utorak, osobito ujutro na kopnu, kad je izgledna, vidimo, i pojava magle. Na moru će utorak obilovati suncem. Od sredine tjedna posvuda će se naoblačiti, što više na sjevernom Jadranu će već od jutra vrlo vjerojatno i kišiti. Oborine će ipak biti najizraženije u noći na četvrtak i u četvrtak vidimo osobito duž Jadrana. Promjena vremena rezultirat će naravno i zahladnjenjem. Svakako uživajte još sutra. A protekle noći počelo je zimsko računanje vremena. Kazaljke su se u 3 sata vratile na 2, tako da smo, barem neki od nas, malo duže spavali. Neki su pak sat vremena duže proveli u subotnjem izlasku. Zašto još uvijek imamo ljetno i zimsko računanje vremena i kakve posljedice ta promjena ima na ljude, ali i na ekonomiju, istražila je Nikolina Zavišić. Sat na Trgu bana Jelačića kuca po zimskom vremenu. Kazaljke su točno u 3 u noći vraćene na 2 sata. Stari se urar nije trebao penjati ljestvama. Današnji sat na Trgu bana Jelačića je pametan, pamti dane i mjesece i sam se prilagođava ljetnom, odnosno zimskom računanju vremena. Bez angažiranja dodatnih djelatnika željeznički sustav ipak nije mogao. Noći su, znači, 4 djelatnika bila vani. U 2 ujutro smo zaustavili mobitrone uređaje koji daju točno vrijeme što se tiče zgrade nove postavnice i kolodvora Zagreb, glavni kolodvor. Ovdje još u novoj postavnici smo mijenjali vrijeme na registrofonima koji zabilježavaju službene razgovore na HŽ-u. Mijenjali smo vrijeme na video nadzoru, na onturmaru. Svi putnici koji su sjeli noćas na vlak na odredište su stigli točno u minutu. Unatoč dodatnom satu, vlakovi su stali kako bi pričekali vrijeme. Ako ovo ne napravite, od nedjelje vas policija može kazniti s 300 kuna. Obaveza paljanja kratkih svjetala na motornim vozilima i po danu vrijedi za čitavo razdoblje zimskog računanja vremena. Poštar će donositi nešto više uplatnice za struju. S početkom zimskog računanja vremena računajte i da se električna energija utrošena od 7 sati do 21 sat obračunava po višoj tarifi, a ona od 21 do 7 ujutro po nižoj. Upravo je štednja na energiji bio razlog za pomicanje kazaljki. To je jedna tradicionalna praksa prema kojoj se zapravo nastoji iskoristiti što više danjeg svjetla kako bi se uštedilo na električnoj energiji, kako bi zapravo u večernjim satima dobili taj sat svjetla zapravo dulje. Za građane u noći sa subote na nedjelju to je značilo i sat vremena duže sna. Moram sad reći, i ona krava i svinja i sve to skupa pita gdje si. Upravo je zbog uznemiravanja krava, između ostalog, Rusija ukinula zimsko računanje vremena. To me prava sitnica kako su dobri. Pa jesu, jesu, ali trebaju biti 10. Osim suhomesnatih proizvoda, utvrđeno je i da promjene kazaljki mogu utjecati na kardiovaskularni sustav. Prvenstveno na učestalost pojavljosti infarkta miokarda, jer inače infarkt miokarda je rizičan
u prelazu perioda sna i budnosti. Čim remetite tu petlju, naravno, incidencija se, nažalost, povećava. Prvi tjedan je najrizičniji. Da zapravo u tom prvom tjednu pomicanja sata, da zapravo su česte depresivna ponašanja kod ljudi, da zapravo se narušava taj nekakvi dnevni ritam budnosti i spavanja. Postoje čak istraživanja koja govore da u tom prvom tjednu je zapravo za 5% veći broj srčanih udara i nešto više prometnih nesreća. Ludorija živa da su to uopće napravili jer se to mora ukinuti. Jel da? A da, čujte, to je tako. Napravili, mislim da je to u redu, da ne primjenjujemo to svaki 6 mjeseci ovako i onako. Drugima ni nekoliko sati pomaknuti unazad ne bi bilo dovoljno. Ja bih rađe da ste vratili jedno 10 godina u rikverc, a ne jedan sat. Jedan sat mi stvarno ništa ne znači. Kao ni onima koji imaju malu bebu. Na spavat će nevrlo. Nikolina Zavišić, N1 Zagreb. Toliko u večerašnjem dnevniku N1 televizije. Pratite nas i na našem portalu N1 Info. U 20 sati emitiramo novu epizodu News Bara. U 20.50 pogledajte, dakle, kao što smo najavili, svjetsku premijeru dokumentarca Prije poplave. A nakon tog filma, u 22.30 večeras, dnevnik priprema Mašenka Vukadinović. Ugodna večer.